Što je veza između šizofrenije i paranoje? Schizofrenija je oblik psihoze koja se odlikuje specifičnim behavioralnim i fizičkim karakteristikama. To uključuje iskrivljene percepcije, misli i emocije, a uključuje neobično ponašanje i povlačenje iz društva. Paranoja, jedan od mnogih različitih simptoma šizofrenije, je mentalni poremećaj u kojem će pojedinac iskusiti tako intenzivnu tjeskobu i često iracionalne strahove da bi mogao upasti u različita stanja zablude. Pojedinac koji pati i od šizofrenije i od paranoje često će imati ozbiljno pogrešno uvjerenje da drugi planiraju protiv njih. Sastoji se od skupine psiholoških poremećaja a šizofreniju dijelimo s dvije kategorije simptoma, pozitivnom i negativnom. Pozitivni simptomi su poznati po njihovoj prisutnosti, a negativni simptomi se razlikuju po izostanku normalnog ponašanja. Simptomi koji su kategorizirani kao pozitivni uključuju halucinacije, zablude i poremećaje misa onog procesa, dok negativni simptomi uključuju nedostatak emocionalnog odgovora, govora, inicijative i povlačenja iz društva. Prekomjerna živčana aktivnost vidljiva je kod pojedinaca koji pate od šizofrenije i paranoje, ali se čini da su negativni simptomi posljedica oštećenja mozga. Postoje četiri glavna oblika šizofrenije, uključujući nediferencirane, katetonične, neorganizirane i paranoične. Pacijenti koji pate od nediferencirane šizofrenije osjećaju halucinacije, zablude i neorganizirano ponašanje. Ovaj tip šizofrenije razlikuje se od pacijenata s katetoničnom šizofrenijom koji pokazuju motoričke poremećaje kao što su držanje neobičnih posturalnih pozicija tijekom duljeg vremenskog razdoblja neorganiziranu šizofreniju pone i prije karakteriziraju poremećaj i misli i neodgovarajući emocionalni prikazi, kao što je smijanje u neprikladno vrijeme. Pacijenti s ovim tipom također imaju tendenciju miješati svoje riječi kada razgovaraju. Paranoidnu šizofreniju karakteriziraju poremećaj i misli koji uključuju iluzije progona, raskoši ili kontrole. Pacijenti koji pate od šizofrenije i paranoje smatraju se najinteligentnijim psihotičnim pacijentima zbog svoje sposobnosti stvaranja zabluda koje uključuju veliku količinu detalja. Smatra se da su beznačajni događaji u svakodnevnom životu dio velike šeme protiv njih kod pacijenata koji pate od šizofrenije i paranoje. Poremećaj misli kategoriziranje iracionalnim neorganiziranim načinom razmišljanja i karakterističan je simptom šizofrenije pacijent sa šizofrenijom i paranoja također može iskusiti zablude o progonu u kojima vjeruju da su drugi ljudi urotili da im nanesu štetu ili mogu iskusiti zablude o veličini i vjerovati da imaju božanske moći Drugi simptom je zabluda kontrole, gdje pacijent vjeruje da ga drugi ili drugi kontroliraju putem sredstava, kao što je radar. Pacijent šizofrenijom i paranoja također može patiti od halucinacija. Halucinacije uključuju percepciju podražaja koji zapravo nije tamo. Najtipičniji tip halucinacije je slušni, u kojem pacijent čuje glasove, međutim, Halucinacije mogu uključivati bilo koje od osjetila